Na posljednjoj sjednici vlada federacije utvrdila je zajamčenu cijenu pšenice od 40 pfeninga po kilogramu, a ovlastila Federalnu direkciju za robne rezerve da utvrdi razliku između tržišne i otkupne cijene, kao i da osigura sredstva za plaćanje te razlike. Kako je posao žetve završen u Posavskom kantoru, problemi se stvaraju zbog niske cijene po kojoj registrirani otkupljivači otkupljuju pšenicu. Uz zagarantiranu cijenu od 40 pfeninga po kilogramu te federalni i kantonalni poticaj, cijena pšenice za posavske poljoprivrednike bit će 51 pfening. Iako su tražili 65, a poslije i 56 pfeninga, poljoprivrednici su zadovoljni i sa ovom dogovorenom cijenom. Neslužbeno imamo takvo obavještenje iz Ministarstva poljoprivrede, međutim i odluku vlade potpisano još nigdje nismo dobili, niti smo je vidjeli. Znači, sa nekom krajnjom cijenom poljoprivrednici su vjerovatno zadovoljni. Možda ćemo tražiti još nekih pfening do 2 u županije da je ona uskoči u to. Veći problemi zbog neodređivanja cijene na vrijeme tek se pokazuju. Sad registrirani otkupljivači još ne znaju kome će prodati pšenicu i po kojoj cijeni. Pšenicu otkupljuju od poljoprivrednika po tržišnoj cijeni od 20 do 28 pfeninga po kilogramu. Službeno nismo dobili koja je to cijena. Ja sam primio, evo ovdje cirka 100 vagona, cijene nemam, cijenu nisam pisao. Tako da ljudi stalno dolaze, evo vidite, stalno dolaze, pitaju jel primaš, ne primaš. Ja sam popunio kapacitet što sam mogao popuniti. Više nemam prostora. Federalna direkcija robnih rezervi zadužena je za utvrđivanje razlike između prosječne tržišne i zagarantirane cijene, kao i za isplaćivanje te razlike. Ako prosječna tržišna cijena bude recimo 25 pfeninga, robne rezerve će isplatiti razliku do 40 pfeninga. U tom slučaju oni poljoprivrednici koji su prodali pšenicu za 20 izgubit će 5 pfeninga po kilogramu pšenice. Bio je u prilogu naše kolege Ilije Bautića.